budućnosti su u njihovoj prilagodbi, jer je ovo desni svijet, oni se moraju prilagoditi nužno. Desna ruka, desnom rukom bilo bolje pisati. Meni je ovo baš lako. Kada smo crtali. Za stvari lijevom rukom. A mama mi nikad nije htjela kupiti bijelu majicu. Pa me to nije išlo, pa sam počeo pisati lijevom. Vidjeti u koju čeo stranu, primjer, gurnuti loptu. U desnu bi pisao desno. Sam prirodno, bio sam išao i udao sam u lijevom rukom.